gospodina Branka Karabaića sa strane turističke zajednice UNA. Pošto smo mi tu već domaći, ili bar se tako osjećamo, sve zaslugom turističke zajednice grada Punat i samog grada Punat, ja bih zamolio gospodina Branka Karabaića da kaže i da se obrati i otvori ovu jednu dodjelu nagrada i izložbu 6. UWPM CUP-a. Hvala lijepa, Damiru, na uvodnim riječima. Naravno, ja vas u ime turističke zajednice i u svoje osobno ime, ali naravno u ime načelnika općine Punat lijepo pozdravljam.